Rijeka i Trsto danas su povezani izravnom putničkom željezničkom linijom. U 7 sati i 50 minuta vlak je krenuo iz Trsta, a u Rijeku je stigao malo prije 10 sati. U njemu je bila i naša Ivana Perić. Ivana, nove linije uvijek su odlična vijest za putnike. Koliko će često voziti vlak između Rijeke i Trsta? Kako ne, naravno odlične vijesti, a vlak će voziti 2 puta dnevno. Kao što si malo prije i rekao, u 7:50 vlak kreće iz talijanske Pičine put Rijeke, a u 18 sati i 25 minuta navečer vraća se iz Rijeke preko Slovenije, naravno do Italije. Povratna karta za ovu vožnju stoji 16 eura, a sama vožnja traje 2 sata. Zapravo cilj ovakve jedne željezničke linije je povezati granična i ruralna područja Slovenije, Hrvatske i Italije, a sam pilot projekt potrajaće do rujna. Iako se mnogi nadaju kako će ova linija zapravo postati stvarna, a ono što žele Riječani i ljudi iz ovoga dijela Hrvatske jest možda uvesti još i 2 linije, pa eto kako bi i Hrvati i Riječani recimo mogli put Slovenije, Trsta, Italije, isto također na jednodnevni izlet. Poslušajmo izjave. Imamo jednu međunarodnu vezu, direktnu, iz Italije prema Sloveniji i Hrvatskoj. U vlakovima se također mogu prevoziti bicikli, što je jako bitno za zelenu mobilnost i vlak kao ekološki prihvatljivo sredstvo. A naravno dolaskom u Rijeku tu je neizostavan turizam. Put ima puno prelijepih krajeva koje možeš obići i vjerujem da će to biti nešto kroz ovaj sustav s putnicama i u buduće.